Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje Dnevnik. Godinama unazad govori se o višenamjenskom kanalu Dunav-Sava, inače strateškom projektu Vukovarsko-srijemske županije i Republike Hrvatske. Višenamjenski kanal je projektiran na potezu od Dunava kod Vukovara do Save kod Šamca u duljini od 61,4 km s ciljem povezivanja kontinentalnog dijela Hrvatske s Jadranom, ali i poboljšanja poljoprivredne proizvodnje Slavonije kroz sustave navodnjavanja. Prvenstveno je izgradnja ovoga kanala zamišljena kao plovni put za prijevoz tereta i roba od Dunava do Save, s ciljem smanjenja vodenog puta prema zapadu za čak 417 km, a prema istoku za 85 km. No do sad je u okviru ovoga projekta napravljeno tek 15 km melioracijskog kanala Bić-Bosutskog polja prije 10 godina u iznosu od 500 milijuna kuna, u svrhu dovođenja vode do poljoprivrednih zemljišta, kako bi i poljoprivrednici ovoga kraja mogli navodnjavati svoje kulture. O kanalu Dunav-Sava u kontekstu navodnjavanja slavonskih oranica naša je ekipa razgovarala s generalnim direktorom Hrvatskih voda Zoranom Đurokovićem, koji je najavio novo potpisivanje ugovora vrijednog 135 milijuna kuna za sustav navodnjavanja Ervenica i Lipovac za novih 1500 hektara poljoprivrednih površina. Generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković gost je naše emisije. Gospodine Đuroković, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Glavna tema našeg razgovora, višenamjenski kanal Dunav-Sava, o kojemu se govori godinama, pa mogu reći čak i stoljećima unazad. Iz perspektive Hrvatskih voda, zašto je važan izgradnja ovog višenamjenskog kanala? Evo, prije svega treba reći da je on zapravo u nadležnosti ministarstva prometa, jer on je između ostalih namjena i ta jedna od njih prijevoz roba i tereta budućeg kanala Dunav-Sava, ali zasigurno ima i velik utjecaj na vodno-gospodarske interese, odnosno riječ je o vodi koja će zasigurno na neki način utjecati na vodni režim na tome području. Prije svega smatramo da će pozitivno djelovati. I upravo iz tih razloga poznato je da smo mi zapravo i gradnju dovodnog melioracijskog kanala Bić-Bosutskog polja pokrenuli prije 10 godina i možemo reći da je ta prva faza od 15 km uspješno završena, uloženo je 500 milijuna kuna i ona se zapravo nalazi na trasi budućeg kanala Dunav-Sava. Zašto? Zato što želimo što je prije moguće našim poljoprivrednicima, a Slavonija je to područje koje zasigurno uz navodnjavanje može dati veće prinose, bolju kvalitetu i stabilniju isto tako količinu poljoprivredne proizvodnje, treba nam voda. Jer zapravo vidimo da se vodni režim, odnosno ukupno imamo ekstremne hidrološke prilike ili imamo presušna razdoblja, a opet imamo i razdoblja kada je previše kiše. Znači, moramo pomoći prirodi, ali moramo pomoći poljoprivrednoj proizvodnji. Upravo taj dovodni melioracijski kanal Bić-Bosutskog polja, on dragocjene količine voda iz rijeke Save putem crpne stanice od 5 kubnih metara u sekundi može dati za potrebe razvoja navodnjavanja. Iz programa, znači, ruralnog razvoja putem Ministarstva poljoprivrede, osigurano je gotovo 100 milijuna eura i dva su sustava već završena, to su Blato Cerna i Sopot, na način da 1200 hektara već je moguće navodnjavati. U pripremi su Ervenica i Lipovac, novih 1500 hektara, vrijednih 135 milijuna kuna koji će se uskoro započeti graditi. Ako uzmemo i postojeće sustave Borince, znači riječ je o više 3000 hektara površina koje će se moći navodnjavati. Sigurno da to može omogućiti gospodarski razvoj, da će puno značiti za Vukovarsko-srijemsku županiju, za naše poljoprivrednike koji će na taj način moći sa dohodovnim kulturama ostvarivati bolju zaradu i na neki način ostanak na plodnom slavonskom tlu. No isto tako treba reći da sam sustav kanala i budućeg kanala Dunav-Sava može imati veliku ulogu u poboljšanju režima podzemnih voda.
Dobro znamo da je izostala komponenta snijega kao oborine i da zapravo ta najblagotvornija oborina koja je zapravo prihranjivala podzemne vodonosnike, nje je sve manje. Infiltracija snijega je puno značajnija u podzemne vode nego što su to nagli intenzivni pljusci koji jednako tako brzo i oteku. Na taj način možemo pomoći, znači, i stabilizacije razine podzemnih voda, što je iznimno važno za, znači, bazen spačvanskih šuma, s obzirom da se je teško šumama privikavati na neke nove situacije kada je razina podzemnih voda puno niža možda nego što je bila prije. A znamo da su to zapravo bile i poplavne šume. Naravno, tu će struka, kako šumarska, tako i sve druge struke, reći svoje, ali sigurno je veliki potencijal mogućnosti i razloga zašto bismo trebali zajednički poduprijeti zapravo daljnji razvoj projekta kanala Dunav-Sava. Iako je u ingerenciji Ministarstva prometa, možda ne bi bilo zgoreka reći, dakle, to je jedan vodni put, jedna vodna trasa od Vukovara do Šamca u duljini nešto više od 60 km. Da, evo mi smo tih 15 km napravili po trasi negdje 120-150 metara širine koja zapravo omogućava samo dopremu vode za sustave navodnjavanja. Mi ćemo još i raditi kontrolno-regulacijska čvorišta da i tu količinu vode od 5 kubnih metara u sekundi možemo dati našim budućim, znači, korisnicima usluga navodnjavanja, a da bi u konačnici zapravo trebala biti crpna stanica od 10 kubnih metara u sekundi koja bi pomogla održavanju razine vode u kanalu i za potrebe plovidbe, a isto tako i dati još dodatno veće količine kako bi se u razdoblju navodnjavanja mogle koristiti svježe vode iz rijeke Save. Upravo i to, mogućnost upućivanja voda iz Savskog u Dunavski sliv puno može značiti i vjerujemo zaista da može pomoći i okolišu, odnosno prirodi, jer nisu samo šume, tu je biljni životinski svijet koji je zapravo davnina imao naviku biti na neki način potopljen, imati veću količinu vode i vodnosti nego što je to danas. Znači, zasigurno je riječ o projektu koji u sebi sadržava puno komponenti i okoliša, i razvojno, i plovidbe, isto tako razvoja poljoprivredne proizvodnje i navodnjavanja. I evo, vjerujemo da on može puno značiti za to područje Slavonije. Budući da govorite iz perspektive Hrvatskih voda, stvara se dojam da bi zapravo izgradnja tog kanala imala nekako najvažniju ulogu kada je riječ o poljoprivrednoj proizvodnji, možda više nego o nekakvom plovnom putu. Pa vidimo da se zaista vrlo brzo mijenjaju uvjeti oko nas. Utvrđene su klimatske promjene. Suho ratarenje je vrlo neizvjesno ovim uvjetima. Konačno, onda je riječ i o mogućnostima dohodovnijih kultura. Mi sad na ovaj način izgrađenim dovodnim melioracijskim kanalom možemo navodnjavati nešto više od 8000 hektara. Ali zapravo pravi kanal u svojoj punini kada se ostvari, on će moći omogućiti, znači, i navodnjavanje za više od 30000 hektara. Dobro znamo da su višestruko veći prinosi u takvim uvjetima, akumulativnije, dohodovnije kulture, što bi značilo i, znači, bolje prinose i bolja financijska sredstva za poljoprivrednike, ali isto tako i veća proizvodnja može značiti i razvoj neke prehrambene prerađivačke industrije koja zasigurno Slavoniji treba, da i tu sirovinsku osnovu s naših polja možda pretvorimo u neke gotove proizvode. Spomenuli ste nekakvih 20 km, recimo, izgrađenosti u cijelom sustavu. Što imate u planu u nekakvom narednom razdoblju? Postoje li već nekakvi dokumenti, nekakav projekt, dio projekta u pripremi za realizaciju, odnosno za nastavak izgradnje ovoga kanala? Evo, tamo su zaista velike mogućnosti. Znači, možemo da je već sada praktično osmišljeno 3000 hektara. Otvorit će se vrlo brzo i radovi na dodatnih 1500 hektara. Znači, više to nije samo san da ćemo moći navodnjavati, već postaje i stvarnost, odnosno neki sustavi su već u funkciji. Ono što nam treba, to je, evo, pozvati naše poljoprivredne proizvođače da se na neki način dodatno educiraju, da prihvate blagodati navodnjavanja, da iskažu interes i da, znači, zajednički, zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede, Županijom Vukovarsko-srijemskom, jedinicama lokalne samouprave, osmisle najbolje proizvode i proizvodnu politiku i hladnjače i sve ono što treba kako bi se na taj zaista veliki i značajan projekt, a rekao sam već i uloženo 500 milijuna kuna u dovodni kanal, sve to nadogradilo da bismo konačno imali povrat uloženih sredstava
koje bi zasigurno pomogle razvoju toga kraja. Koliko je kuna ukupno potrebno za realizaciju, odnosno za izgradnju cijele trase? Evo, ne znam, sigurno ćete morati i dobiti dobre informacije iz Ministarstva prometa, ali treba reći da su i cijene građevinskih radova u zadnje vrijeme ponešto i poskupile, tako da će trebati napraviti nove izračune stvarnog troška i budućeg kanala, s obzirom da evo imamo i porast cijena građevinskih radova u Republici Hrvatskoj od nekih vrlo mjeljivih praktično 30%. U svemu što radite, ali imate potporu Vlade Republike Hrvatske? Naravno da ovako velike projekte nije moguće realizirati bez potpore Vlade Republike Hrvatske. Naravno, tu nadograđujemo i evropska sredstva, znači i ovi izgrađeni sustavi, oni su u sebi imali komponentu 85% da je doprinos sredstava Evropske unije, 15% su sredstva državnog proračuna. Županija je praktično dobila sustave, znači Vukovarsko-srijemska županija je vlasnik tih sustava, ona s njima treba upravljati, a zapravo ih je dobila na dar od Vlade Republike Hrvatske i sredstava Evropske unije. U svakom slučaju, u realizaciju cijeloga projekta vjerujem da je uključena i Agencija za plovne puteve. Pa, Agencija za plovne putove je u početku bila među onima koji su pripremali studiju utjecaja na okoliš, pripremali sve dokumente. Ali sada kako je došlo vrijeme implementacije, vjerujemo da će Ministarstvo prometa dodatno nadograditi, znači, samu implementaciju projekta i sa više drugih zainteresiranih korisnika kako bismo dobili ukupnost realizacije projekta. Ako je projekt ovako dobar, zašto postoje neki određeni, recimo, ili skupine ljudi ili pojedinci koji se protive izgradnji ovog višenamjenskog kanala? A za bilo kakav zahvat negdje u polju ili u prirodi, na neki način uvijek mijenjate neke uvjete. Uvijek može postojati neki strah ili određena možda neka i negativnija posljedica onoga što radite. Ali ja bih rekao da treba uvijek gledati one pozitivne stvari. Mislim da je priroda toliko promijenjena i danas da je moramo i pomoći. Moramo pomoći i našim poljoprivrednim proizvođačima, možemo pomoći i prirodi. Osobno mislim da trebamo donijeti ili dopremiti nove količine voda u to područje koje zasigurno više tamo ne mogu doći zbog promijenjenih uvjeta, odnosno ekstremnih hidroloških prilika i klimatskih promjena. Zapravo je voda i napravila i stvorila poznate spačvanske šume, oplemenila donošenjem nanosa iz naših vodotoka plodna slavonska tla i vjerujem upravo gradnjom kanala i dovođenjem novih količina vode da ćemo dodatno evo osvježiti to područje kako vodama, a isto tako ga i revitalizirati u smislu neke poljoprivredne proizvodnje, ali i boljeg zdravlja naših šuma. Evo i za sami kraj, samo još jedanput podcrtati uskoro potpisivanje ugovora evo za nastavak sustava navodnjavanja, dakle za novih 1000 hektara. Tako, evo čak 1500, to su Ervenica i Lipovac. Evo vrlo brzo slijedi potpisivanje ugovora i konačno gradnja tih novih sustava. Gospodine Đuroković, hvala lijepa. Hvala i vama. U nastavku uobičajeno nedjeljom slijedi tjedni pregled zbivanja. Polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća kod spomen obilježja masovne grobnice obilježena je 23. godišnjica pokopa žrtava iz masovnih i pojedinačnih grobnica u općini Lovas. Mještani su odali počast žrtvama prošavši križni put na katoličkom groblju, a služena je i misa zadušnica u župnoj crkvi Svetog Mihajla u Lovasu. Čak 87 mještana Lovasa i Opatovca ubijeno je ili se i danas vode kao nestali iz Domovinskog rata, a s obzirom na nedavnu presudu suda u Beogradu, ovaj zločin ostat će zločin bez kazne. Kazne nikakve, ništa. Oni ništa ne znaju. Ništa. Ja sam im očitala i u Beogradu. Ja se istine ne bojim. Ide je tako i su imali šta vredi. Evo, presuda je sad bila. Nisu nas ni zvali, nije se moglo ići. A i da su nas zvali šta vredi.
U Vinkovcima je obilježen svjetski dan šuma. Prema riječima rukovodećih na području uprave šuma Vinkovci, koja se prostire na području Vukovarsko-srijemske te manjim dijelom Osječko-baranjske i Brodsko-posavske županije, nalazi se oko 73 tisuće hektara šume, od kojih oko 70% čine zajednice hrasta lužnjaka. U organizaciji uprave šuma podružnica Vinkovci i Vinkovačkog ogranka Hrvatskog šumarskog društva u povodu svjetskog dana šuma u središnjem gradskom parku upriličen je zanimljiv prigodni program koji je okupio umjetnike, ali i učenike osnovne škole Josipa Kozarca iz Vinkovaca, koji su ovom prilikom pokazali da su itekako svjesni važnosti očuvanja šuma. Znam da je posebna i da nam ona pravi zrak, kisik. I od nje dobivamo papir i to je to. Vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić obišao je radove na izgradnji sportskog terena u ulici Majke Tereze u Radićevom bloku, koji bi po riječima gradonačelnika trebao biti izgrađen u roku od mjesec dana. Sportski tereni, rečeno je, bit će na korist svim građanima, dok će oni pak najmlađi zajedno s roditeljima moći uživati u hladu sjenice ili u igri na modernim spravama na popratnom dječjem igralištu. Projekt je ukupno vrijednosti 925 tisuća kuna. Nadam se da će svi stanovnici mjesnog odbora Stjepan Radić, gdje sam i sam odrastao, stvoriti novu naviku ovdje igranja nogometa, rukometa, košarka, svega onoga što budu htjela djeca. Do sada ovaj kraj nije imao ni jedan sportski teren i nadam se da će to polučiti da što više djece boravi na zraku, bavi se sportom i uživa u druženju. U društvenom domu i knjižnici Gunja predstavljeni su rezultati projekta Lokalnim potencijalom do novih mogućnosti zapošljavanja We Can Do It, kojemu je cilj doprinijeti poboljšanju zapošljavanja teže zapošljivih skupina na tržištu rada. Nositelj projekta je lokalna akcijska grupa Šumanovci, a partneri na projektu su općine Vrbanja i Gunja, lokalna akcijska grupa Srijem, lokalna agencija za razvoj Vjeverica te Hrvatski zavod za zapošljavanje područni ured Vinkovci. Prošli smo četiri faze gdje smo radili samu pripremu i opremanje samih plastenika, edukaciju ciljane skupine, to su prvenstveno žene svih dobnih skupina koje su nezaposlene, zatim dugotrajno nezaposlene osobe starije od 29 godina i naravno mladi. Njemci imaju priličeno svečano otvorenje novoizgrađenog dječjeg vrtića Bambi. Dječji vrtić izgrađen je i opremljen u sklopu mjere 741 ulaganje u pokretanje, poboljšanje ili proširenje lokalnih temeljnih usluga za ruralno stanovništvo, uključujući slobodno vrijeme i kulturne aktivnosti te povezanu infrastrukturu iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje 2014-2020. Vrijednost izgrađenog vrtića iznosi nešto više od 6.430.000 kuna i ujedno je to prvi vrtić u općini Njemci, teritorijalno najvećoj u Vukovarsko-srijemskoj županiji. S ciljem poticanja demografskih mjera općina Njemci donijela je odluku o 100% financiranju boravka djece u vrtiću, stoga će sva djeca s područja općine ostvariti pravo na besplatno pohađanje dječjeg vrtića na području općine. Vrtić će za ukupno 111 mališana svoja vrata otvoriti 1. travnja. Poznato da je kompletna općina Njemci bila pogođena ratnim stradanjima, isto tako i razaranjem i svim ostalim, pa i onim demografskim. U vrtiću je trenutno zaposleno 11 osoba koji dakako zasigurno pridonosi i razvoju ekonomskom i gospodarskom naše općine. Nedavno osnovana udruga osoba s cerebralnom paralizom i njihovih obitelji Trn, Tvoje ruke i noge, Vinkovci, predstavila se svojim sugrađanima ove subote na gradskom korzu. Na svom štandu prezentirali su radove svojih članova. Udruga Trn osnovana je s ciljem promicanja razvitka i unapređenja zdravlja, kondicije, kvalitete života, te radi ostvarivanja pojedinačnih prava, interesa, edukacija i uključivanja osoba s cerebralnom paralizom u svakodnevne tijekove u društvu, njihovu prisutnost, vidljivost i neizmjernu želju za ostvarivanjem radne
integracije. Pozvali su ovom prigodom sve svoje sugrađane da ih podrže u radu i razvoju, te prepoznaju njihove ciljeve i nastojanja da sadašnjost i budućnost učine boljom za život svih nas, a time i osoba s cerebralnom paralizom, jer oni mogu, žele i hoće. Najveća želja nam je da educiramo, da djelujemo, da uputimo i nove koji će nam dolaziti, mlade majke koje isto ne znaju kud bi krenule kao i mi. Iz svog osobnog iskustva da pomognemo koliko god možemo našim članovima i djeci. Toliko u ovom izdanju Dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.